Braće i sestre, mi kršćani današnjeg vremena, razmatrajući ovo Ivanovo evanđelje, još uvijek ne uspijevamo dovoljno i u potpunosti razumijeti što bi bila ključna poruka Isusova. Stoga se ne trebamo čuditi dobronamjernom Židovu Nikodemu, koji je došao potajice i htio bar na trenutak osjetiti taj Isusov upečatljivi govor, koji je u prvom redu plijenio svojom pozornošću, svojom blagošću. Čitavi dijalog izazvao je u Nikodemu mnoge nedoumice i otvorenu zbunjenost. Taj blagi govor pretvorio se u blage poticaje i neobična pitanja. Nikodem je bio obrazovan čovjek, ugledan među svim Židovima. On je osjetio da s Isusom dolazi nešto novo, ono baš čega je bio željan. U svu otvorenost prema učitelju ne uspijeva olako razumjeti poruku, a ta poruka dolazi ne od zakona, nego iz srca. On je formiran u strogo židovskom učenju, koje je poznavalo u potpunosti zakon. Tradiciju je poznavao, odredbe, a malo čovjekovu dušu i potrebe nutarnje. To su dva paralelna puta. Naime, Isusov govor je govor ljubavi, a Nikodem razumi samo govor zakona, izvršenje zakona na vani. Upravo se osjećao siromašnim, pa je potražio potajno Isusa kako bi od njega naučio novu mudrost života. I bio je spreman i otvoren na novo prihvaćanje. Braće i sestre, zar i danas u svijetu u kojem živimo ne ponavlja se takvo stanje? Na jednoj strani nazočan je među nama govor odozdo ili govor neba koji mnogi ne razume, iako ga neprestano slušaju. Opet prisutan je onaj drugi govor, zemaljski, prizemni, koji sve više frustrira kako pojedince, tako i narode. I unatoč mnogim modernim komunikacijskim pomagalima i svim nastojanjima suvremenih psihologa, psihijatara, te mnogih stručnih ljudi raznih formacija i profila, čovjek i dalje ostaje prazan i nezasitan. Nema odgovora na mnoga životna pitanja, a mnoga su obećanja. I mi kršćani koji počesto posežemo za raznim pomagalima, pa i onima koji nisu toliko kršćanski, koji nemaju veze s kršćanstvom, ne uspijevamo uvijek pronaći put koji nas vodi smislu i sigurnom cilju. Istina je da tražimo, ali na pogrešan način. Glavni je problem što želimo po nekakvim svojim pravilima uvijek mijenjati druge, a ne sebe. Pisati mnoga pravila, ali uvijek za druge. Formacija koju prolazimo kroz razne škole i fakultete ne zadovoljava osnovne potrebe našega duha i naše gladne duše. U Nikodemu iz današnjeg evanđelja prepoznajemo sebe, svoje upite, svoju udaljenost od onoga što nam je istinski potrebno. I temeljni zahtjev kojeg Isus nudi kao odgovor Nikodemu jest rođenje odozgo. Nikodemu je ovaj govor potpuno stran i nerazumljiv. Nije formiran u tome da raspoznaje toliko potrebe duha, nego u prvom redu ispunjenje formalnog zakona. Očita je duhovna sljepoća i nerazumijevanje. Pa zato je i došao gladni Nikodem, gladni pod navodnicima, do učitelja jer je osjetio da je njegovo bogatstvo duha malo, a Isus mu može pružiti puno više. Ako je učen, onda je u dubini duše osjećao još veću potrebu napojiti se na izvoru božanske milosti,
koja mu je stajala na raspolaganju. Istina je da ga pritišću nekakvi obziri, pomiješani sa strahom i nesigurnošću, pa zato ide noću, daleko od pogleda uznositih i samodopadnih farizeja i sugrađana, te njihovih prezirnih riječi. Nikodem ne posustaje. On ide dalje. Nakon mnogih upita postavljenih Isusu, uslijedilo je slušanje i napajanje na pravom izvoru. Nikodem je spreman i otvoren novom djelovanju duha i rađanju od ozgo. Njegov isključivo zemaljski hod završen je kada spoznaje da je osjenjen Duhom Svetim, da se otvorio Isusovom djelovanju. Nije više potrebna ni osobita mudrost, niti mnoštvo pitanja. Isus u njemu prepoznaje onoga koji je spreman slušati i izvršavati. Siromaštvo duha pretvara se u bogatstvo primanja. Tama koja je dotada vladala u duši učenog Židova, konačno je ugledala svjetlo koje će neugasivo svijetliti svima drugima. I dobro je u liku Nikodemove duše prepoznati današnjeg čovjeka, zasićena mudrošću od ozdo. Mnoge barijere kojima se čovjek i nesvjesno opasao, danas ne dopuštaju pružiti pogled dalje, potražiti svjetlo koje stoji ispred nas. Obziri, strah i sumnje koji su sputavali Nikodema, još više sputavaju slobodu današnjeg čovjeka. Tko će ga vidjeti i hoće li ga neko vidjeti na određenom mjestu? Zato je počesto više usmjeren na riječi, odnosno prigovore koje će mu uputiti drugi, nego na potrebu vlastitog života i vlastite duše. Što će kazati netko? To je glavni upitnik i bojazan. Iako su prošla tisućljeća od Isusova prvog navještaja, i dalje bijedni strahovi sputavaju nesretnike, te ostaju radije u tami svojih, pod navodnicima, mudrih dušobrižnika, nego da se slobodno otvaraju mudrosti koja dolazi od ozgo. Ta mudrost preporađa ih u Isusovom duhu i njegovoj istini. I kao što je Nikodem, učitelj zakona, toliko puta prelistavao knjige Starog Zavjeta i u konačnici nije razumio sve proroke koji su ukazivali na ono što će se dogoditi po Isusu, Sinu Božjemu, tako ni čovjek današnjice ne uspijeva razabrati ono što se događa pred njegovim očima i u njegovom životu. Rečeno današnjim rječnikom, valna dužina na kojoj čovjek traži odgovor je u svojoj svakodnevici različita je od one koju nam nudi sam Isus. Čovjek današnjice, listajući mnoge programe i novine, začahurio se u svoj uski svijet, te se boji izići iz tih svojih okvira, misleći da će izgubiti toliko stečeno bogatstvo, a zapravo ostaje tako siromašan. Kao vjernik, ne uspijeva se vratiti na izvor milosti, koja je ponuđena na krštenju i koja ga usmjerava više u traženju milosti od ozgo, nego je prikovan sebično, ustečeno i pouzdaje se u prvom redu u vlastite snage. Braće i sestre, zar u ovo uskrsno vrijeme ne prepoznajemo uzvišenog i proslavljenog, koji nas jasno poziva na život milosti, preporođenja i to u duhu od ozgo? Zar i dalje nervozno lomimo u rukama korice knjiga mudrosti života, umjesto da ih otvorimo i u njima prepoznajemo nepresušne izvore milosti i pravoga života, života s Gospodinom? I toliki korizmeni dani tako su bremeniti porukama,
i uskrsni navještaj, ponudili su nam i približili veliku božansku ljubav po Isusu Kristu, kako onom nepresušnom koji se znoji krvavim znojem u Getsemanskom vrtu, zatim onom razapetom na Golgoti, kao i onom uskrslom koji otvara oči srca učenicima na putu u Emaus, te ga prepoznaju u lomljenju kruha. I zapravo sve je podređeno jednom, a to je izvođenje čovjeka na pravi put, upućivanje prema sretnom cilju. I koliko god čovjek zatvarao oči i srce pred onim što se zbiva pred njim, Božje djelo nezaustavljivo se širi. I kao što upućuje Nikodema kako treba prepoznati raspetoga i uskrsloga po preporođenju u duhu, tako jednako poziva danas u ovo uskrsno vrijeme sve nas da ne ostanemo na pol puta. Ako je Bog Otac poslao svoga Sina i pokazao po njemu da ga šalje radi čovjeka i njegova života, onda nikakva ravnodušnost ne može biti odgovor na ponuđenu ljubav. Čovjek mora dati odgovor ili pomanjkanje vjere ili prihvaćanje vjere. A ta vjera otvorit će mu vrata vječnog života s Bogom. Nakon objave, nikako neznanje ne može opravdati čovjeka pred Bogom. Zapravo, Duh Sveti koji nas vodi i potiče, daje nam jasno razabrati što trebamo činiti. Ako se uzdamo u svoju vlastitu mudrost, a bez Božje pomoći, odlazimo u slijepu ulicu. Naprotiv, djelovanje Duha Svetoga dovodi nas do vjere u raspetoga i uskrslog Krista, a i do spoznaje da je zemaljska učenost i znanje nedovoljno za razumijevanje Božjih planova. Isusova smrt na križu i proslava po uskrsnuću pozivaju čovjeka ne pouzdavati se u ljudsku mudrost i inteligenciju, nego više biti otvoren prihvaćanju mudrosti i milosti koja dolazi od samoga Duha Svetoga. Stoga je Nikodem, kao i mi kršćani, stavljen pred otvoreni izbor. Ići u susret kraljevstvu Božjem, prekidajući odlučno s prošlošću, ili postižući život u Bogu, ili možda odbijajući živo Isusovo svjedočanstvo i njegovu povezanost s Ocem, a kao posljedica toga je odlazak u potpunu propast. Na nama je koji ćemo put slijediti. Opredijeliti se za Isusov ili neki drugi. Članovi prve crkve jasno su razaznali i prihvatili Isusov put zajedništva i vjere uskrsloga. Zato ih je ta vjera tako živo ujedinila i povezala, da su sve zajedničko imali. I mi, kao zajednica okupljena u Kristovo ime, molimo da znamo u svakom vremenu raspoznati i prihvaćati ono što nam je ponuđeno odozgo, te ostanemo postojani i jednodušni u svakodnevnom svjedočenju vjere uskrslog. Amen.